Dobrodošli u Kuhajmo zajedno. Danas radimo bađi, pržene žličnjake od luka. Glavni sastojci za ovaj recept su luk, razni začini, korijander u zrnu, rižino brašno i ekozona slanutkovo brašno. Prije svega, luk smo očistili i narezali na fine trakice. Sada ćemo u mužaru izmrviti korijander i kim. A u čistu zdjelu potom prosijemo slanutkovo i rižino brašno. Odmah možemo prosijati i prašak za pecivo. Sada dodamo i ostale začine, kurkumu u prahu i mljevenu čili papričicu. Zatim dodamo mrvljeni korijander i kim, ekološki uzgojen ekozona sezam, posolimo začinimo sa malo papra. Ulijemo vodu i izradimo tijesto nešto gušće nego ono za palačinke. U dobivenu smjesu sada malo pomalo dodajemo narezani luk i umiješamo ga. Kada smo luk lijepo pomiješali sa smjesom, pomoću dvije žlice vadimo žličnjake i stavljamo ih u duboku masnoću. Kada su bađi, naši indijski žlišnjaci od luka, dobili lijepu zlatnu žutu boju, vadimo ih na kuhinski papir da upije višak masnoće. Ugasimo vatru. Bađi ukrasimo sa još malo svježeg korijandera i uz njega preporučam čašu bijelog vina, osvježavajućeg mirisa i boje starog zlata, Traminac Premium Iločkih podruma. I to je to. Dobar tek!